je sugerirala da moramo poći ponovno na same izvore, na same uzroke naših duhovnih bolesti, a onda i svih drugih, kako somatskih, tako i psihičkih bolesti. A izvori svih naših bolesti su u zlu, rekli smo više puta. Ali ako to pitamo, kad se to dogodilo povijesno, jer nemoguće je da zlo postoji oduvijek. Sigurno ne. Zlo ne može biti u Bogu. Ne, Bog može biti samo apsolutno dobar. Kad bi Bog mogao biti zao, ne bi više bio Bog. Njemu bi nešto manjkalo, ne bi bilo apsolutno biće, ne bi bio egzistencija, ne bi bio bitak. Ne bi bio Bog. Prema tome, dakle, jasno nam je da zlo ne dolazi od Boga i ono ne može biti u Bogu. U Bogu nema nikakve mijene, nikakva zla, nikakvog mraka, nikakve tame, kaže nam Sveto pismo. On je samo dobar i samo ljubav i samo svjetlo. On je samo svjetlo i od Boga dolazi svako dobro. Gdje onda ako gledamo povijesno, gdje je započelo zlo i gdje su započele bolesti? U početku, nakon što su stvoreni prvi ljudi. Biblija nam to opisuje u 3. poglavlju knjige Postanka. Najprije opisuje u 2. poglavlju da su Adam i Eva bili stvoreni od Boga i da su se neizmjerno voljeli, da je Adam ostavio, sve bio spreman ostaviti i preklonio se svojoj supruzi, svojoj Evi, svojoj ženi. I da su njih dvoje bili goli, ali se nisu stidjeli. Zašto se nisu stidjeli? Jer su njihove oči bile zdrave, jer je njihov duh bio zdrav, jer su oni gledali samo dobro. Čim počneš gledati zlo i misliti da možeš pasti, i pasti ćeš. Međutim, u 3. poglavlju na jedan puta se govori o nečem što me frapira. A to je, kaže se da sa svega stabala, svih stabala u raju, prvi ljudi su smjeli jesti, ali ne sa stabla dobra, razlikovanja dobra i zla. Spoznaje dobra i zla. Čisto sam se pitao, i mi obično ljudi govorimo tako, da je naša sloboda u tome da možemo birati između dobra i zla. Međutim, Sveto pismo kaže da to nije istina. I filozofija nam kaže također da to nije istina. Filozofija kaže da ja sam slobodan samo kad mogu birati dobro. To znači ja sam slobodan kad ja mirno mogu prijeći preko nabujalog potoka i to preko daske da se ne bojim. Ja sam onda slobodan kad ja mogu mirno ići po krovu, ne bojim se da ću ja pasti, okliznut se i tako dalje. Ja sam samo onda slobodan kad ja trčim uskom stazom i ne bojim se da ću pasti. Ja sam samo onda slobodan kad ja vozim bicikl, rekli smo to više puta, po uskoj stazi. I opće se ne obazirem da li je desno bandera ili jarak ili neko stablo. Ja vozim ravno i tad sam siguran. Stablo spoznaje dobra i zla je zapravo zlo, a ne dobro. Ljudi nisu smjeli dirati u to stablo. Zašto? Jer ako počnu razlikovati dobro i zlo, tada će ih zlo odvući i ta će biti robovi zla. U tom je cijeli problem. Drugim riječima, svetopismo nam jasno označuje da je zlo došlo samo po tome što mi razlikujemo dobro od zla. Kad bismo gledali samo dobro, kad bismo gledali dugo u molitvi Boga u oče, on je apsolutno dobro, vi biste vidjeli koliko zdravlja bi u nas se saljevalo. Ste se kad pitali kako je to da nigdje u evanđelju ne piše da je Gospa bila bolesna? Bila je puna milosti, kaže anđeo njoj. Zašto se nigdje ne može pročitati da je Isus bio bolestan, imao gripu, bilo koju? Ne, nigdje, ni prehladu, a kamoli, bilo koju gripu, ništa. A istovremeno se kaže za Pavla da je bio teško bolestan, on sam piše da je Timotej također bio bolestan. Gospa je bila milosti puna. Biti milosti pun, to znači imati s Bogom totalnu komunikaciju. Gledati Boga kakav on jest, to znači biti u onom svijetu u kojem je Bog. Ne vidjeti zlo, opće ne slutiti na zlo, ne misliti, zlo ne postoji za onoga koji je u Bogu. Za Boga ne postoji zlo. Zlo postoji samo za nas, ljude. I to samo za one koji znaju za zlo, koji su spoznali zlo i razliku između dobra i zla.
I to znači da ne možeš postati dobar ako razlikuješ dobro od zla. Nećeš postati ni fizički ni psihički zdrav ako stalno razlikuješ bolest od zdravlja. Postaćeš zdrav samo ako gledaš u zdravlje. Gdje je cijeli problem zapravo upravo u tom kontekstu o kojemu govorimo? Problem je najprije u edukaciji. Djeca su obično hrabra, pentraju se posuda, ona znaju i na stablo i ovamo i onamo i na prozor se pentraju. Kad počinje zapravo strah u djece? Kad djeca postaju nesigurna? Kad djeca postaju strašljiva? I kad postaju nesposobna da idu slobodno u život? Onda kad majka viče, pazi, možeš pasti iz prozora. Pazi, postrpćeš se i pasti. Pazi, nemoj tršati, pašćeš. To je najgore što možete napraviti za svoju djecu. Tada započinje zlo. Znam bezbroj djece iz svoga djetinjstva, a i kasnije sam ih promatrao, koja su kao malena sa 2, 3, 4 godine bila izvrsna, pentrali se. Mogli smo ih bacati, ne znam, do stropa, oni su dodirivali rukama i vikali još, uživala su. Saviš ih na plot, oni se penju, pentraju i prijeđu na drugu stranu. Tako sigurno da rade neke pokrete da je to nemoguće. A onda nema puta kada je majka ili netko drugi od njihovih odgojitelja počeo govoriti, pazi, možeš pasti, pazi, znaš da je to klimavo, pazi, možeš se okliznuti. Poznam kasnije te iste ljude koji su danas ljudi od 50, 30, 20 godina, su strahovito strašljivi. Oni stalno osjećaju, joj, moglo bi biti ovo i ono. Oni se stalno pipaju po srcu, joj, da li srce možda nije već puklo. Oni se pipaju po želucu, joj, nemaju to. Oni se pipaju po radi, joj, to je sigurno rak. To su ljudi koji nisu sposobni za ništa više u životu novo. Oni nisu sposobni krenuti u nešto novo. Oni nisu sposobni preko nekog mosta. Oni nisu sposobni uz neke stepenice. Oni nisu sposobni gledati kroz prozor. Oni se boje, boje i boje. Znači oni više nisu slobodni. Ali oni znači nisu više duhovno zdravi. A onda iz tog duhovnog, dakle, dolazi i tjelesno. Obično smo govorili da otprilike 70% somatske i psihičke bolesti ima uzrok na duhovnoj razini. Tako to kaže dr. Jores, dakle, antropolozi medicinske, tako to kaže isto drugi, ali osobito dr. Lipton. Međutim, moramo reći nešto drugo. Zapravo, sve bolesti potječu od duha. Bolesti su došle u čovjeka onog časa, onog dana, kod prvih ljudi, kad su dodirnuli savjest, odnosno razlikovanje dobra i zla. Jer naša savjest nije u tome da nam ona kaže, pazi, ovo je zlo, pa ne smiješ dirati, ovo je dobro. Nego ona samo kaže, pazi, ovo je dobro, tim putem idi. Pazi, ovamo moraš ići, pazi, ovo nisi učinio, pazi, ovo pokreni. Čim savjest počne govoriti negativno, pazi, pašćeš, pazi, ovo, pazi, ona više nije savjest. Ona je zlo. I vodi nas u zlo. Kad god nam savjest kaže, pazi, bit ćeš bolestan, pazi, bit će ti zlo, pazi, upakao ćeš, to više nije savjest, to je đavoljski glas. Jer savjest je Božji glas u nama, to je glas bitka, kažu filozofi. Prema tome, ona može govoriti samo o dobru, samo o zdravlju, samo o budućnosti, samo o uspjehu, a ne o nečem drugom. Prema tome, dakle, kako vidimo, zapravo zlo je u svijet i bolesti u svijet su došle onda kad su ljudi dodirnuli, uzeli plodova sa stabla dobra i zla. Kad su to pojeli, kad su dakle to konzumirali, kad su konzumirali dobro i zlo i sad više ne znaju što je dobro, a što zlo. I sad više ne znaju razlikovati kako treba. I sad više nemaju snage da se dignu iz zla. Jer kad jednom upadneš u zlo, a šta je zlo? Bit zla je da je to ništa, ništavilo. Kad uđeš u ništavilo, nemaš se po čemu uspjeti u nešto dobro. Ne postoji mogućnost da ti bolest liječiš pa da se izliječiš. Možeš samo zdravlje donijeti u svoju bolest pa da se izliječiš. Ne postoji mogućnost dakle, da ti se opireš grijehu, da se suprotstavljaš zlu i tako dalje, nego samo da vježbaš u dobru, da gledaš u dobro i da radiš dobro. Ne postoji drugi način. I prema tome liječiti bolesti znači čovjeka učiniti kronično stalno bolesnim. Govoriti o bolestima, učiti bolesti, studirati bolesti znači samo jedno, čovjeka uništiti do kraja.
Zato danas se već nalazimo na tim granicama da se pitamo da li medicina još uopće liječi. Postoje klasične sigurno metode po kojima ona puno napravi dobra. Najviše napravi u kirurgiji, odreže ovo ili ono i izgleda kao da je dobro. Međutim, medicina govori previše o bolesti i to su mi nekoliko već liječnika rekli, zašto mi medicinari učimo bolesti umjesto zdravlje? Zašto ne učimo što je zdravlje? Pa da pacijentu kaže, viš, ovamo trebaš doći. Ovamo trebaš ići. A ne, to vam je to i ta bolest, znate, ne znamo kako će to izići, to je, onda kažemo, to je neizlječivo, to je rak. I ja sam da uništimo čovjeka. Dakle, to je jedno što nam danas postaje jasno, kako sve bolesti potječu od duhovne bolesti. To znači od toga kad ti počneš negativno misliti, kad počneš govoriti o bolesti, kad počneš postati, kad počneš biti svjestan, ja imam rak, to je neizlječivo. Tada si neizlječiv. Prije ne. Prije možeš izlječiti svaku bolest. Zašto se to događa? Pa zato što je duhovna dimenzija u svakoj stanici našega tijela. Prema tome, dakle, svaka stanica našega tijela zapravo se duhom, ako je naš duh zdrav, ako mislimo samo na dobro, ako ne mislimo na bolest, svaka stanica našeg tijela stvara zdravlje i čuva zdravlje i zaštićuje zdravlje. Ali čim počnemo misliti da možemo oboljeti, da možemo postati bolesti i slično, stanica, dakle, duhovna stvarnost, duhovna duša u našoj stanici postaje nesposobna cjelovito držati zdravlje pod kontrolom i tada nastaje bolest. Ili drugačije, zašto se kaže da 30 ili 40% bolesti, dakle somatskih osobito, dolazi baš od raznih uzroka, materijalnih, manjka imuniteta ili ne znam ja, od bakterija, od virusa i tome slično. Opet zato što zapravo te stvarnosti koje su u nama, bakterije, virusi i slično, oni su uvijek tu prisutni. Oni postaju jaki onog časa kada mi počnemo negativno misliti. Tada mi stvaramo sve slabiji imunitet i tad se oni razmnažaju i tada oni množe bolest i stvaraju bolest. Prema tome, u svakom slučaju zapravo je samo jedno važno, biti u duhu zdrav. Zašto Isus mogao izliječiti svaku bolest i svaku nemoć? Jer on uvijek pitao, želiš li biti zdrav? Što želiš da ti učinim? Gospodine, da ozdravim. Tada je zapravo povukao tog čovjeka da kaže da on želi vidjeti. I on pred sobom vidi, vidjeti želim. Želim hodati, želim biti zdrav. Zato Sveti Petar kad liječi onoga na zlatnim vratima, pita ga, zlata i srebra nemam. A ono što imam dajem ti. U ime Isusa Krista, najprije kaže, pogledaj u nas. Pogleda u njega i vidi sjaj Petrovih očiju. U ime Isusa Krista ti kažem, ustani i hoda. Ustaje i hoda. On vjeruje u ono što je Petar rekao.